5 je sat i 29 minuta ujutro 16. srpnja 1945. U zaboravljenom kutku pustinje Novi Meksiko, poznatom španjolskim konkvistadorima kao Jornada del Muerto, put mrtvih, čovječanstvo zadržava dah. Ispod čeličnog tornja visokog 30 metara, plutonijski artefakt, ožičen poput živčanog sustava metalne zvijeri, čeka u mraku. 10.000 metara dalje, skupina ljudi, fizičara, matematičara, dobitnika Nobelove nagrade, leži po trbuške u vlažnom pijesku, zaštićena zaštitnim naočalama, drhteći ne od hladnoće oluje, već od pitanja na koje se nitko ne usuđuje odgovoriti naglas. Hoće li zapaliti atmosferu? Hoće li zaustaviti vrijeme? Ili će jednostavno promašiti? U djeliću sekunde nebo se rascijepilo. Nije to bila samo eksplozija, bilo je to nasilno rođenje novog doba. No ono što je gorjelo u toj pustinji nije bila samo znanost. Bio je to rezultat 6 godina paranoje, tajne utrke protiv nacističkog fantoma koji više nije postojao i najveće industrijske mobilizacije u povijesti naše vrste. Bio je to vrhunac primitivnog straha pretvorenog u božansko inženjerstvo. Ovo je cjelovita priča o tome kako je demokracija izgradila ultimativno oružje da se spasi od fašizma, samo da bi na kraju puta otkrila moć uništenja cijelog svijeta u svojim rukama. Od otmice znanstvenika u okupiranoj Europi do tajnih gradova koji nisu bili ni na jednoj karti, od panike zbog Hitlerovih reaktora do političke inercije koja je osudila 2 japanska grada. Dobrodošli na autopsiju projekta Manhattan. Dobrodošli na odbrojavanje do kraja svijeta. Da bismo razumjeli užas 1945. moramo se vratiti na strah iz 1938. Apokalipsa nije započela u vojnom bunkeru u Washingtonu, već za laboratorijskim stolom u institutu Kaiser Wilhelm u Berlinu, srcu znanosti Trećeg rajha. U oči Božića te godine svijet klasične fizike tiho se srušio. Njemački kemičari Otto Hahn i Fritz Strassmann izveli su zbunjujući eksperiment koji je prekosio svemu dotad poznatom. Bombardirajući jezgru urana sporim neutronima, očekivali su teži element, nešto poput radija. Umjesto toga, dobili su barij, mnogo lakši element. Nisu razumjeli. Razbili su materiju, ali njihov nije mogao prihvatiti ono što su im instrumenti vikali. Objašnjenje nije došlo iz Berlina, već iz Švedske od izbjeglice. Lise Meitner, austrijska židovska fizičarka i bivša bliska suradnica Hana, jedva je pobjegla iz nacističke Njemačke, prelazeći granicu s jedva 10 maraka u džepu i dijamantnim prstenom u slučaju da mora podmititi graničare. Meitner je primila Hanovo pismo s nemogućim rezultatima. Dok je hodala snježnom šumom blizu Göteborga sa svojim nećakom, fizičarem Ottom Frischom, sjela je na srušeno deblo i počela računati na zgužvanom komadu papira. Shvatila je da se jezgra urana nije transformirala. Prepolovila se kao nestabilna kapljica vode. Ali najstrašnije je bilo u masi. Zbroj nastalih dijelova bio je nešto manji od izvorne jezgre. Kamo je nestala ta izgubljena masa? Meitner je primijenila Einsteinovu slavnu jednadžbu. E jednako mc na kvadrat. Taj neznatni gubitak mase pretvorio se u titansko oslobađanje energije 200 milijuna elektronvolta po atomu. Meitner je posudila izraz iz stanične biologije kako bi opisala fenomen nuklearna fisija. Vijest se poput munje proširila globalnom znanstvenom zajednicom početkom 1939. Za običnog građanina to je bila nerazumljiva teorijska fizika. Ali za malu skupinu židovskih fizičara izbjeglica u Sjedinjenim Državama i Velikoj Britaniji otkriće je bilo smrtna presuda. Ljudi poput Lea Szillarda, Edwarda Tellera i Eugenija Wignera, koji su vidjeli kako fašizam proždire njihove domove u Mađarskoj i Njemačkoj, odmah su shvatili matematičku implikaciju. Ako možete podijeliti atom, možete osloboditi energiju. Ako možete podijeliti milijune atoma u samoodrživoj lančanoj reakciji, možete osloboditi pakao na zemlji. A čovjek koji je držao ključ tog pakla, čovjek koji je kontrolirao laboratorije u kojima je otkriće napravljeno, bio je Adolf Hitler.
Strah je prestao biti hipoteza u ožujku 1939. Kada je nacistička Njemačka napala Čehoslovačku, jedna od prvih administrativnih naredbi Ministarstva rata Rajha nije bila vojna, već industrijska. Berlin je naredio hitnu obustavu svakog izvoza urana iz rudnika Joachim Stahl, jedinog značajnog izvora urana u Europi u to vrijeme. Za Lea Szilarda to je bila apsolutna potvrda. Nacisti ne samo da su znali što imaju, gomilali su gorivo za izgradnju bombe. Szilardova noćna mora bila je živa i stalna. Zamišljao je London, Pariz ili Washington isparene jednim zrakoplovom Luftwaffea, dok su demokracije spavale nesvjesne atomske opasnosti. Međutim, u Sjedinjenim državama vojna je birokracija bila duboko skeptična. Generali su atomsku fiziku vidjeli kao daleku znanstvenu fantastiku, snove akademika odvojenih od stvarnosti rovova. Vjerovalo se da bi za izgradnju atomske bombe bile potrebne tone prirodnog urana, težina koju nijedan zrakoplov ne bi mogao nositi. Konvencionalna fizika govorila je da je bomba teoretski moguća, ali logistički neizvediva. Tada su dvojica znanstvenika izbjeglica u Velikoj Britaniji, Otto Frisch, Meitnerin nećak, i Rudolf Peierls zauvijek promijenili povijest. U ožujku 1940. radeći na sveučilištu u Birminghamu, sastavili su tajni memorandum od 3 stranice koji će postati poznat kao Frisch-Peiersov memorandum. Njihovi izračuni su dokazali zastrašujuću činjenicu. Ako bi se uspjelo odvojiti rijetki izotop uran-235 od običnog urana, ne bi bile potrebne tone za postizanje kritične mase. Dovoljna je bila količina veličine grejpa. Nekoliko kilograma. To je značilo da je bomba prenosiva u današnjem bombarderu. Bomba nije bila san za sljedeće stoljeće, bila je moguća danas. Ovo je otkriće galvaniziralo Britance, koji su osnovali odbor MOD za istraživanje izvedivosti oružja. Dok su Sjedinjene države još bile u miru i sumnjale, Velika Britanija, pod bombardiranjem Blica, shvatila je da je ovo jedina karta za konačni opstanak. Istodobno, britanska obavještajna služba počela je otkrivati alarmantne pokrete u okupiranoj Europi koji su potvrđivali njihove najgore strahove. Nacisti su bacili oko na udaljenu hidroelektranu u Vemorku, u hladnoj regiji Telemark u Norveškoj. Postrojenje koje je kontrolirala tvrtka Norsk Hydro bilo je jedina instalacija na svijetu sposobna za industrijsku proizvodnju teške vode kao nusproizvoda gnojiva. Teška voda je vitalni moderator za kontrolu nuklearnih reaktora koji koriste prirodni uran. Njemačka je naredila postrojenju da poveća proizvodnju teške vode na 5000 litara godišnje, apsurdnu količinu za civilnu uporabu. Nije bilo bezopasnog razloga za taj zahtjev. Bio je to konačni dokaz da Werner Heisenberg, njemački Nobelovac i vođa nacističkog uranskog kluba, pokušava izgraditi nuklearni reaktor. A nuklearni reaktor proizvodi plutonij, drugi put do bombe. Očajni i bez izravnog pristupa visokim krugovima američke vlade, znanstvenici izbjeglice u Americi odlučili su odigrati svoju najjaču kartu. Potražili su najpoznatijeg i najcijenjenijeg znanstvenika na svijetu, Alberta Einsteina. U ljeto 1939. Leo Szilard i Eugene Wigner posjetili su Einsteina u njegovoj kući za odmor na Long Islandu. Einstein, uvjereni pacifist koji je svoj život posvetio miru, saslušao je argumente o lančanoj reakciji i mogućnosti nacističke bombe. Nakon trenutka tišine, izgovorio je rečenicu koja će obilježiti njegovu sudbinu i vječnu grižnju savjesti. Nisam razmišljao o tome. Potaknut isključivo terorom da će Hitler prvi doći do oružja i porobiti svijet, Einstein je potpisao pismo koje je sastavio Szilard, upućeno predsjedniku Franklinu D. Rooseveltu, upozoravajući ga na izuzetno moćne bombe novog tipa, koje bi mogle uništiti cijele luke i okolno područje. To je pismo stiglo u ovalni ured u listopadu 1939. Osobno ga je predao ekonomist Alexander Sachs. Roosevelt je, nakon saslušanja objašnjenja i čitanja Einsteinovog upozorenja, sažeo situaciju pragmatičnom i jezivom rečenicom. Alex, ono što želiš reći jest da moramo spriječiti da nas nacisti dignu u zrak. Predsjednik je odobrio hitno osnivanje uranskog odbora.
Ali početna reakcija bila je letargična i razočaravajuća. Dodijeljen je smiješan budžet od $6.000 za kupnju grafita i uranovog oksida za preliminarne eksperimente. Sjedinjene države još nisu bile u ratu, a bomba se činila dalekim problemom. Nisu znali da sat već otkucava i da Nijemci s druge strane Atlantika već provode svoje prve eksperimente s reaktorima, te da britanski komandosi već treniraju da umru u snijegu Norveške, pokušavajući ih zaustaviti. Napad na Pearl Harbor u prosincu 1941. probudio je usnulog diva industrijskim bijesom. Atomska bomba prestala je biti teorijski sveučilišni eksperiment i postala vojna nužnost najvišeg prioriteta. Projekt je prešao iz znanstvenih u vojne ruke. Inženjerski korpus američke vojske preuzeo je potpunu kontrolu pod novim kodnim imenom, osmišljenim da zvuči dosadno birokratski i ne izaziva sumnju, Manhattan inženjerski okrug, ili jednostavno Projekt Manhattan. U rujnu 1942. projekt je trebao vođu koji bi mogao pomicati planine, a ne samo rješavati jednadžbe. Izabrani je bio pukovnik Leslie Groves, korpulentan, grub, težak i izvanredno učinkovit čovjek, koji je upravo nadzirao izgradnju Pentagona u rekordnom vremenu. Groves je nevoljko prihvatio posao, misleći da je to manji zadatak, ali njegov prvi zahtjev bio je da bude unaprijeđen u brigadnog generala, pragmatično tvrdeći da znanstvenici dobitnici Nobelove nagrade neće poštovati niti slušati običnog pukovnika. Groves je bio čovjek od akcije koji je mrzio sanjarske akademike i njihove beskrajne rasprave, ali donio je kadrovsku odluku koja je zbunila FBI i vojnu obavještajnu službu. Odabrao je J. Roberta Oppenheimera za znanstvenog direktora projekta. Oppenheimer je bio briljantan, ali temperamentan teorijski fizičar, kulturan i mršav čovjek koji je čitao sanskrt i francusku poeziju, kompulzivno pušio i imao povijest donacija za komunističke ciljeve tijekom španjolskog građanskog rata. Bio je na papiru najgori mogući izbor za čuvanje najveće tajne nacije. Nije imao Nobelovu nagradu kao mnogi njegovi kolege i nikada ništa nije vodio, čak ni mali sveučilišni odjel. Ali Groves je s oštrim instinktom u njemu vidio neizmjeran ambiciju i intelektualnu aroganciju koje će biti potrebne za dominiranje znanstvenim egima koji su nadolazili. Zajedno konzervativni general i bojemski fizičar formirali su neobičan par koji je trebao izgraditi kraj svijeta. Grovesov prvi problem nije bila fizika, već sirovina. Za izgradnju bombi bio je potreban uran, puno urana, ali ne bilo kakav uran. Rudnici u Sjedinjenim državama i Kanadi proizvodili su rudu niske kvalitete. Tada se dogodila jedna od onih sretnih nesreća koje mijenjaju povijest. Groves je otkrio da je belgijski poduzetnik Edgar Sengier, direktor Union Minière du Haut-Katanga, predvidio opasnost godinama ranije. Bojeći se njemačke invazije u Africi, Sengier je tajno poslao 1200 tona rude urana vrlo visoke čistoće iz svog rudnika Shinkolobwe u belgijskom Kongu u New York. Uran je bio pohranjen u skladištu na Staten Islandu, zaboravljen, čekajući da ga netko zatraži. Kad su Grovesovi časnici došli k njemu, Sengier je jednostavno upitao: "Kada želite da vam ga pošaljem?" Bez tog kongoanskog urana, projekt Manhattan bi propao zbog nedostatka materijala. Nakon što je sirovina osigurana, počela je izgradnja. Projekt Manhattan nije bio samo laboratorij. Bila je to kreacija masivne paralelne industrije, države unutar države, skrivene pod velom apsolutne tajne, koja je trošila više električne energije nego cijele nacije. Groves i Oppenheimer znali su da će za obogaćivanje urana i proizvodnju plutonija, 2 moguća puta do bombe, trebati industrijska postrojenja razmjera kakav u ljudskoj povijesti još nije viđen. U izoliranim brdima istočnog Tennesseea vojska je izvlastila 60.000 hektara zemlje, iseljavajući 3.000 poljoprivrednih obitelji s jedva 2 tjedna obavijesti, plaćajući im sitniš za njihova pradedovska imanja. Tamo su, između blata i tajne, izgradili Oak Ridge, tajni grad koji nije bio ni na jednoj službenoj karti i koji će za nekoliko mjeseci ugostiti 75.000 ljudi. Njegova glavna svrha bila je odvajanje rijetkog izotopa uran-235 od uran-238,
Fizički vraški težak zadatak jer su oboje kemijski identični i razlikuju se samo neznatno u težini. Da bi to postigli, izgradili su postrojenje IB-112, katedralu industrije koja je koristila divovske elektromagnete zvane kalutroni za magnetsko odvajanje atoma. Ovi magneti zahtijevali su masivne količine bakra za svoje zavojnice, ali bakar je bio vitalni strateški materijal za izradu čahura metaka i bio je deficitar u ratno vrijeme. General Groves učinio je nešto nečuveno. Obratio se podtajniku Američkog ministarstva financija i zatražio da posudi nacionalnu rezervu srebra. Kad mu je dužnosnik rekao da se srebro trezora mjeri u troy ankama, Groves je hladno odgovorio da mu je potrebno u tonama. Predano mu je 14.700 tona čistog srebra, procijenjenog na više od $300 milijuna u to vrijeme, da bi ga se rastalilo i pretvorilo u kablove i zavojnice. Godinama je postrojenje IB-112 radilo s najdragocjenijim metalom na svijetu koji je tekao njegovim žilama, a nadzirale su ga naoružane straže i računovođe koji su morali vratiti svaku posljednju strugotinu na kraju rata. Najviše iznenađuje u Oak Ridgeu bila je radna snaga. Tisuće mladih žena tek izašle iz ruralne srednje škole u Tennesseeu bile su angažirane za upravljanje kontrolnim pločama kalutrona. Nisu imale pojma što rade. Bile su poznate kao kalutron djevojke. Upute su im bile da drže kazaljke mjerača na određenoj točki okretanjem kotačića, prateći fluktuacije koje nisu razumjele. Ako bi pitale što proizvode, odgovor je uvijek bio isti i prijeteći. Pomažete skratiti rat. Ako govorite, vi ste izdajice. Ako bi ustrajale, bile bi otpuštene i ispraćene iz grada. Zanimljivo je da su na internom natjecanju ove mlade žene bez znanstvene naobrazbe pokazale veću učinkovitost u rukovanju strojevima od samih doktora znanosti iz Berkeleya, jer nisu pokušavale prilagoditi kontrole na temelju teorija ili pokušavajući optimizirati proces, već su slijedile upute slijepo s mehaničkom preciznošću. U međuvremenu, u visokoj pustinji države Washington, daleko od bilo kakvog stanovništva, izgradili su Hanford. Brutalistički industrijski kompleks dizajniran za alkemijsku svrhu. Pretvaranje urana u novi umjetni element koji jedva da je postojao u prirodi. Plutonij. Nuklearni reaktori izgrađeni tamo, poput povijesnog reaktora B, bili su zvijeri od grafita i urana koji su generirali toliko topline da su morali preusmjeriti vodu rijeke Columbia da ih ohlade. Projekt je bio tako masivan da se rijeka primjetno zagrijavala u svom toku, što je utjecalo na lokalnu faunu. U Hanfordu je autohtono pleme Vanapum protjerano sa svojih svetih zemalja uz rijeku, postavši prve žrtve nuklearnog raseljavanja. I konačno tu je bio mozak zvijeri, Los Alamos u Novom Meksiku. Mjesto Irtona. Oppenheimer je odabrao ovo mjesto, izoliranu visoravan na 2200 metara nadmorske visine, jer se sjećao jahanja tamo u mladosti i volio je njegovu austere ljepotu. Želio je mjesto gdje bi se znanstvenici mogli koncentrirati bez ometanja vanjskog svijeta. Postao je luksuzni zatvor. Stotine najsjajnijih umova na planetu, Mađari, Nijemci, Talijani, Britanci i Amerikanci, dovedeni su tamo sa svojim obiteljima da žive u loše izoliranim drvenim barakama, okruženi bodljikavom žicom, prašinom i čuvarima koji su čitali njihovu korespondenciju. Sigurnost je bila paranoična i apsolutna. Grad nije imao pravnu adresu. Sve bebe rođene u Los Alamosu tijekom rata, deseci njih, imale su istu čudnu adresu na rodnom listu. Poštanski pretinac 1663, Santa Fe, Novi Meksiko. Poznata imena nestala su s lica zemlje. Talijanski nobelovac Enrico Fermi, koji je postigao prvu kontroliranu lančanu reakciju ispod tribina stadiona u Chicagu, postao je gospodin Henry Farmer. Niels Bohr, otac kvantne fizike, kojeg su Britanci morali izvući iz okupirane Danske u skladištu za bombe zrakoplova Mosquito, gdje je skoro umro od nedostatka kisika jer mu maska nije dobro pristajala, dobio je kodno ime Nicholas Baker i dodijeljena mu je tjelohraniteljica s naredbom da ga ustrijeli ako padne u ruke nacista. Ali čak i uz takvu sigurnost sjene su prodirale. Sovjetski savez, iako saveznik u ratu protiv Hitlera, nije bio pozvan u atomski projekt, što je Stalin duboko zamjerio.
Stoga je Stalin aktivirao svoju špijunsku mrežu. Među britanskim znanstvenicima koji su stigli u Los Alamos kao dio savezničke suradnje bio je tih, vrijedan i omiljen čovjek po imenu Klaus Fuchs. Fuchs je bio njemački izbjeglica, briljantan fizičar i potajno uvjereni komunist koji je vjerovao da bomba ne smije pripadati samo jednoj naciji. Dok je pomagao u rješavanju najsloženijih matematičkih problema implozije i dizajnirao eksplozivne leće, Fuchs je memorirao planove, stope proizvodnje i kritične dimenzije. U slobodne dane vozio se u Santa Fe i predavao detaljna izvješća svom sovjetskom kontaktu, Harryu Goldu, koji ih je slao u Moskvu. Zahvaljujući Fuchsu i drugom mladom špijunu čudu zvanom Theodore Hall, Stalin je znao više o tehničkom napretku američke atomske bombe nego sam potpredsjednik Sjedinjenih država, Harry Truman. Kako je 1944. odmicala, u Hanfordu je nastala tehnička kriza koja je prijetila potopiti cijeli projekt. Reaktor B, tek uključen, počeo je misteriozno otkazivati. Lančana reakcija bi započela, dosegla snagu, a zatim neobjašnjivo umrla, poput ugašenog motora. Znanstvenici su bili zbunjeni i užasnuti. Da reaktori nisu radili, ne bi bilo plutonija, ne bi bilo bombe. Bio je to genij Enrika Fermija i Johna Wheelera, koji je riješio zagonetku u noći mahnite nesanice. Otkrili su da reaktor proizvodi neočekivani plin kao nusprodukt fisije, ksenon 135. Taj je plin djelovao kao otrov za neutrone, apsorbirajući ih i zaustavljajući lančanu reakciju. Izvorni dizajn reaktora nije imao dovoljan kapacitet goriva da prevlada ovo trovanje. Srećom, inženjeri DuPonta, nepovjerljivi prema izračunima teorijskih fizičara, predimenzionirali su reaktor, ostavljajući prostor za dodavanje više uranskih šipki za svaki slučaj. Ta inženjerska mjera opreza spasila je program plutonija. Dodali su više goriva, prevladali trovanje ksenonom i proizvodnja je nastavljena. Ali kriza plutonija nije bila gotova. U ljeto 1944. prvi uzorak plutonija proizvedenog u reaktoru stigao je u Los Alamos. Fizičar Emilio Segre analizirao ga je i otkrio nešto razorno. Plutonij iz reaktora imao je fatalnu nečistoću, izotop plutonij 240. Bio je toliko nestabilan da je spontano emitirao neutrone izuzetno visokom brzinom. To je značilo da je izvorni dizajn bombe, nazvan Thin Man, mršavi čovjek, koji je koristio jednostavnu metodu topa za sudar dvaju komada materijala, bio beskoristan za plutonij. Plutonijski metak bi se rastopio prije nego što bi stigao do cilja zbog pozadinskog zračenja. Bomba bi zviždala, fizzle, reagirajući preuranjeno i oslobađajući samo prljavu i slabu eksploziju, a ne atomsku. Dizajn Thin Man je odbačen. Panika je zavladala Los Alamosom. Oppenheimer je bio na rubu podnošenja ostavke, vjerujući da su propali. Milijarde dolara uložene u Hanford činile su se beskorisnima. Tada su mađarski matematičar John von Neumann i ukrajinski stručnjak za eksplozive George Kistiakovski predložili radikalnu ideju, teoretski moguću, ali vraški tešku za izvođenje, imploziju. Umjesto da se dijelovi sudaraju, morali bi okružiti sferu podkritičnog plutonija konvencionalnim eksplozivima visoke snage i detonirati ih sve istovremeno prema unutra. Ti eksplozivi bi morali stvoriti savršeno sferičan i simetričan udarni val koji bi komprimirao jezgru plutonija, povećavajući njegovu gustoću dok ne bi dosegao kritičnu masu u milijuntom dijelu sekunde. Bilo je to kao da pokušavate stisnuti naranču eksplozivima sa svih strana bez pucanja kore, samo trenutno smanjujući njezinu veličinu. Bio je to inženjerski i precizni izazov nikada prije pokušan. Tako je rođen dizajn Fat Man, debeli čovjek. Ali nitko, baš nitko, nije znao hoće li to funkcionirati u stvarnosti. Bila je to slijepa oklada. Krajem 1944. dok su se znanstvenici u Los Alamosu borili protiv zakona fizike i geometrije kako bi spasili plutonijsku bombu, savezničke su vojske već stupile na europsko tlo. Iza borbenih linija, napredujući s prethodnicom trupa, kretala se jedinica znanstvene obavještajne službe bez presedana.
Njezin kodni naziv bio je misija Alsos. Njezin vojni vođa bio je neustrašivi pukovnik Boris Paš, veteran antikomunist, a njezin znanstveni vođa, nizozemski fizičar Samuel Goldschmidt. Njihov cilj nije bio teritorij, ni mostovi, ni gradovi. Njihova misija bila je zarobiti ljude i dokumente. Morali su pronaći Wernera Heisenberga i otkriti istinu koja je saveznike mučila 5 godina. Koliko je blizu Hitler bio tome da ima bombu? Tijekom 5 godina, strah od njemačke bombe opravdavao je svaki dolar, svako izvlaštenje i svaku moralnu žrtvu projekta Manhattan. Pretpostavljalo se da su Nijemci, otkrivši fisiju, godinama ispred. No kako je misija Alsos zauzimala laboratorije na sveučilištu u Strasburgu i napredovala prema jugu Njemačke, slika terora počela se raspadati. Pronašli su neuredne laboratorijske bilješke, loše obrađene komade sirovog urana i zbunjene znanstvenike koji su bili iznenađeni kad su ih vidjeli. Nije bilo znakova masovne industrije. U travnju 1945. u posljednjim danima Rajha, agenti Alsosa stigli su u mali, slikoviti grad u Schwarzwald zvan Haigerloch. Tamo su, skriveni u špilji koja je služila kao pivski podrum ispod dvorca crkve, pronašli Sveti Gral nacističkog nuklearnog programa. To nije bila industrijska tvornica duga kilometrima poput K-25 u Oak Ridgeu. Nije bilo divovskih reaktora poput onih u Hanfordu. Ono što su pronašli bilo je jadno u usporedbi s njihovim noćnim morama. Nedovršeni eksperimentalni reaktor, B8. Sastojao se od jednostavnih uranskih kockica koje su visjele na lancima poput makabričnog lustera, dizajniranih da budu uronjene u spremnik teške vode. Istina je pogodila saveznike snagom otkrivenja. Njemačka je katastrofalno propala. Njihovi izračuni o kritičnoj masi bili su pogrešni, kladili su se na tešku vodu umjesto na grafit. Fatalna pogreška. Nedostajala su im industrijska sredstva i, što je najvažnije, Hitler, opsjednut oružjem brze osvete poput raketa V2, nikada nije dao stvarno prioritet niti neograničeno financiranje atomskom projektu. Heisenberg je mukotrpno radio na reaktoru za proizvodnju energije, a ne bombe. Sjedinjene države trčale su utrku na život i smrt, iscrpljujući svoje resurse i moral, protiv trkača koji se nije ni pojavio na startnoj liniji. Kako bi ovo definitivno potvrdili, Britanci su izveli majstorsku obavještajnu operaciju nazvanu Operacija Epsilon. Internirali su 10 glavnih zarobljenih njemačkih znanstvenika, uključujući Heisenberga, Otto Hahna i Karla Friedricha von Weizsäckera, u elegantnoj ladanjskoj kući zvanoj Farm Hall, blizu Cambridgea, Engleska. Kuća je bila puna skrivenih mikrofona u svjetiljkama, ispod stolova i u sobama. 6 mjeseci Britanci su slušali njihove privatne razgovore. Transkripti Farm Halla otkrili su da je njihova prva reakcija, kada su mjesecima kasnije čuli vijest o američkoj atomskoj bombi na Hirošimu, bila potpuno nevjerica. Heisenberg je rekao Hahnu da je to laž, da su Amerikanci morali baciti tone konvencionalnog eksploziva i da ga zovu atomskim zbog propagande. Nisu mogli vjerovati da su američki amateri postigli ono što je elita njemačke fizike smatrala nemogućim za sljedeće desetljeće. Otkrićem Alsosa i bezuvjetnom predajom nacističke Njemačke u svibnju 1945. prvobitno moralno opravdanje projekta Manhattan odmah je isparilo. Bomba je zamišljena isključivo i samo kao obrana od Hitlera. Bez Hitlera i s Japanom nesposobnim razviti takvu tehnologiju, motiv za izgradnju oružja sudnjeg dana prestao je postojati. Međutim, mašinerija se nije zaustavila. Nije se čak ni usporila. Ovdje se povijest znanosti pretvara u mračnu povijest političke i birokratske inercije. Do proljeća 1945. projekt Manhattan je poprimio vlastiti život. Vlada je potrošila $2 milijarde u to vrijeme, što bi danas odgovaralo desecima milijardi. General Groves je političku dinamiku razumio bolje od ikoga. Ako bi rat završio bez upotrebe bombe, a javnost otkrila da je to bogatstvo tajno potrošeno ni na što, Kongres bi pokrenuo masovnu istragu koja bi okončala političke i vojne karijere. Kako bi opravdali poreznim obveznicima izgradnju tajnih gradova i preusmjeravanje vitalnih resursa za stvaranje oružja koje je skupljalo prašinu na polici,
Bomba se morala upotrijebiti da bi opravdala vlastito financijsko postojanje. Osim toga, moral zračnog ratovanja drastično se promijenio tijekom sukoba. U ranim fazama bombardiranje civila bilo je osuđivano, ali do 1945. totalno uništenje je postalo normalizirano. U noći od 9. na 10. ožujka 1945. američko ratno zrakoplovstvo pod zapovjedništvom nemilosrdnog generala Curtisa LeMaya pokrenulo je operaciju Meeting House, zapaljivo bombardiranje Tokija. U samo jednoj noći 300 bombardera B-29 bacilo je 1600 tona klaster bombi napalma M69 na japansku prijestolnicu, izgrađenu uglavnom od drva. Nastala vatrena oluja zakuhala je gradske kanale i ubila 100.000 ljudi, muškaraca, žena i djece, u 6 sati. Više neposrednih smrti nego što bi uzrokovala buduća eksplozija Hirošime. Moralna granica u ubijanju civila na industrijskoj razini već je bila prijeđena mnogo prije atomske bombe. Atomska bomba obećavala je samo da će to učiniti učinkovitije. Jedan zrakoplov umjesto 300. Geopolitički se scenarij također brzo transformirao. Sporazum Njemačke, krhki savez pogodnosti sa Sovjetskim savezom, počeo je pucati. Stratezi u Washingtonu, uključujući budućeg državnog tajnika Jamesa Burnsa, počeli su gledati na bombu ne samo kao na način okončanja rata na Pacifiku, već i kao na ključno diplomatsko oruđe za obuzdavanje Staljina u poslijeratnom razdoblju. Ako Sjedinjene države posjeduju ultimativno oružje i demonstriraju volju da ga upotrijebe, mogle bi diktirati uvjete novog svjetskog poretka i suzbiti sovjetski napredak u Europi i Aziji. Bomba je prestala biti ratno oružje i postala politički šahovski pijun. 12. travnja politički je svemir Sjedinjenih država bio potresen. Predsjednik Roosevelt umro je od cerebralnog krvarenja. Harry S. Truman, njegov potpredsjednik, položio je prisegu. Truman je bio pošten čovjek iz Missourija, ali do tog dana bio je držan u potpunom neznanju o ratnim tajnama. Roosevelt mu nikada nije rekao za bombu. Na njihovom prvom sastanku, nakon preuzimanja dužnosti, ministar rata Henry Stimson otkrio mu je tajnu s ozbiljnošću. Gospodine predsjedniče, za 4 mjeseca imat ćemo oružje sposobno uništiti cijeli grad. Truman, preplavljen iznenadnom odgovornošću, nije preispitivao proces. Uskočio je u jureći vlak koji je putovao punom brzinom i koji nije imao kočnice. Međutim, u laboratorijima Chicaga i Los Alamosa neki su se znanstvenici počeli buditi iz svog tehničkog transa kada su vidjeli da je Njemačka pala. Leo Szilard, isti čovjek koji je potaknuo Einsteina da napiše početno pismo iz straha od nacista, sada je shvatio užas onoga što dolazi. Szilard je očajnički pokušao doći do Trumana kako bi zaustavio upotrebu bombe, ali ga je blokirao Burns. U lipnju 1945. skupina znanstvenika iz Chicaga, predvođena Nobelovcem Jamesom Franskom, sastavila je tajni dokument poznat kao Franskov izvještaj. Bio je to čin moralne hrabrosti. Izvještaj je proročanski upozorio da bi upotreba bombe protiv Japana bez prethodnog upozorenja uništila međunarodno povjerenje i pokrenula utrku u nuklearnom naoružanju sa Sovjetskim savezom koja bi ugrozila budućnost čovječanstva. Predložili su alternativu, tehničku demonstraciju bombe na nenaseljenom otoku ili iznad nenaseljene šume, pred promatračima Ujedinjenih naroda i Japana, kako bi se kapitulacija iznudila zastrašivanjem bez masakra. Ali izvještaj je naišao na gluhe uši. Proslijeđen je privremenom odboru, tajnoj skupini visokih političara i vojnih časnika okupljenih da savjetuju Trumana. Odbor, kojim su dominirali Burns i Groves, odbacio je ideju demonstracije. Njihovi argumenti bili su hladni i pragmatični. Što ako bomba zataji tijekom demonstracije? Bilo bi to poniženje koje bi ojačalo japanski moral. A što ako Japanci prebace američke ratne zarobljenike u područje testiranja? Osim toga, imali su samo 2 bombe spremne, nisu mogli potrošiti jednu na vatromet. Konačna odluka bila je jednoglasna i zastrašujuća. Bomba se morala upotrijebiti protiv vojne mete okružene radničkim kućama kako bi se pokazala njezina potpuna razorna moć i morala se upotrijebiti bez prethodnog upozorenja
kako bi se maksimizirao psihološki udar i šok. Inercija je dobila moralnu bitku. Bomba, rođena iz legitimnog straha od nacističkog porobljavanja, sada se pripremala da padne na naciju koja je već bila vojno poražena. S potopljenom mornaricom, bespomoćnim nebom i spaljenim gradovima, ali koja je zarobljena u vlastitom kodeksu časti i tražeći dogovorenu predaju koja bi očuvala njezina cara, odbijala bezuvjetnu kapitulaciju. Cilj se promijenio iz Berlina u Hirošimu, ali oružje je ostalo isto, a volja za njegovom upotrebom sada je bila nezaustavljiva. Pustinja Novi Meksiko je mjesto surove i nasilne ljepote, krajolik bijelog pijeska i suhog grmlja pod nemilosrdnim suncem. U pustom dijelu poznatom kao Jornada del Muerto, vojska je ograničila zonu isključenja. Tamo je u ljeto 1945. izgrađena scena za najopasniji eksperiment u povijesti čovječanstva. Kodni naziv testa koji je Oppenheimer odabrao inspiriran pjesmom Johna Donnea bio je Trinity. Pritisak na Los Alamos bio je gušeći. Dizajn uranske bombe, Little Boy, mali dječak, bio je tako jednostavan da su znanstvenici bili sigurni da će funkcionirati bez potrebe za testiranjem. Ali plutonijska bomba, Fat Man, debeli čovjek, bila je potpuno drugačija zvijer. Ovisila je o imploziji, savršena kugla konvencionalnih eksploziva koja je morala detonirati s mikrosekundnom simetrijom kako bi komprimirala plutonijsku jezgru. Da je zatajila, bio bi to najskuplji fijasko rata. Plutonij bi se raspršio po pustinji, pretvarajući područje u otrovnu pustoš, bez izazivanja atomske eksplozije. Morali su je testirati. 12. srpnja komponente artefakta, kako su nazivali probnu bombu, stigle su na ranč McDonald, napuštenu kuću od Adobea unutar perimetra Trinity. U onome što je bila glavna spavača soba farme, tim za sastavljanje, u bijelim rukavicama i sa zadržanim dahom, montirao je nuklearno srce uređaja. Bila je to nadrealna scena. Najnaprednija tehnologija 20. stoljeća sastavlja se u prašnjevoj kolibi s prozorima zapečaćenim ljepljivom trakom kako bi se spriječilo ulazak pijeska. Konačni artefakt nije izgledao kao oružje. Bila je to monstruozna metalna kugla prekrivena žicama i detonatorima zbog kojih je izgledala kao golem kibernetički organizam. Polako je podignuta na vrh čeličnog tornja visokog 30 metara. Tamo je visjela, nježno se njišući na pustinskom vjetru, čekajući svoj trenutak. Datum testiranja određen je za zoru 16. srpnja. Truman je već bio u Potsdamu, Njemačka, čekajući sastanak sa Staljinom i Churchillom. Morao je znati ima li bombu u džepu prije nego što sjedne za pregovarački stol. Grovesova poruka Oppenheimeru bila je jasna. Uspjeh je bio obvezan. Ali priroda je imala druge planove. U noći 15. srpnja žestoka električna oluja pogodila je pustinju. Munje su udarale blizu čeličnog tornja gdje je počivala atomska bomba. Panika je zahvatila bazni kamp. Da je munja pogodila toranj i detonirala konvencionalne eksplozive, plutonij bi se raspršio, ubivši sve prisutne zračenjem. Oppenheimer, pušeći jednu cigaretu za drugom, bio je na rubu živčanog sloma. General Groves, pokušavajući ostati miran, spavao je na mahove u svom šatoru dok je kiša udarala o platno. U 4 sata ujutro kiša se smirila. Meteorolozi su dali prozor prilike. Odbrojavanje je počelo za 5:30. U bunkerima za promatranje, smještenim 10.000 jardi od nulte točke, znanstvenici su se mazali kremom za sunčanje po licu i stavljali tamne naočale za zavarivanje. Atmosfera je bila mješavina terora i crnog humora. Enrico Fermi, talijanski genij, počeo se kladiti među svojim kolegama hoće li eksplozija zapaliti atmosferu i uništiti cijeli planet. Iako su izračuni govorili da je vjerojatnost bila gotovo 0, u tom trenutku apsolutne napetosti to gotovo je teško pritiskalo. Nitko zapravo nije znao što će se dogoditi. Bili su na rubu oslobađanja sila koje nisu viđene u svemiru od stvaranja zvijezda. U 5 sati 29 minuta i 45 sekundi glas preko zvučnika stigao je do 0. U tom trenutku nije bilo zvuka. Samo svjetlo. Svjetlo koje nije bilo s ovoga svijeta. Bijeli, ljubičasti i zlatni bljesak koji je izbrisao sjene,
Prodro kroz zatvorene kapke i osvijetlio okolne planine intenzitetom 20 puta većim od podnevnog. Bilo je to kao da se sunce spustilo na zemlju. Slijepi fotograf, koji je bio tamo, rekao je da je osjetio toplinu svjetlosti u svojim praznim očnim dupljama. Tišina je trajala vječnost, a onda je došao zvuk. Duboka, visceralna tutnjava koja je promatrače pogodila kao fizički čekić, praćena beskrajnom grmljavinom koja se valjala dolinom minutama. Na nultoj točki, čelični toranj visok 30 metara jednostavno je prestao postojati. Ispario je u trenu. Pijesak pustinje se rastopio, pretvarajući se u radioaktivno staklo boje žada koje će kasnije nazvati trinitit. Višebojna vatrena kugla se proširila, ključajući i uvijajući se prije nego što se uzdigla u veličanstvenu i zastrašujuću kolonu koja je probila oblake i formirala prvu atomsku gljivu u povijesti. U kontrolnom bunkeru početna reakcija bila je čisto olakšanje. Djelovalo je. Fizičar Isidor Rabi osvrnuo se oko sebe i vidio da nakon početne euforije hladna tišina pada na muškarce. Kenneth Bainbridge, direktor testa, okrenuo se Oppenheimeru i šapnuo mu rečenicu koja je uhvatila brutalnu stvarnost trenutka. Sada smo svi kurvini sinovi. Oppenheimer, s licem obasjanim zaostalim sjajem i očima uprtim u oblak koji se uzdizao prema stratosferi, prisjetio se stiha iz hinduističkih spisa Bhagavad Gite. Sada sam postao smrt, uništavatelj svjetova. Uspjeh Trinitija bio je apsolutan. Snaga eksplozije premašila je sva očekivanja. Odgovarala je 20.000 tona TNT odapštje. Šifrirani telegram odmah je poslan u Potsdam za predsjednika Trumana. Beba je dobro rođena. Više nije bila teorija. Više nisu bile jednadžbe na ploči. Sjedinjene države imale su moć Boga u svojim rukama. A na drugoj strani svijeta, gradovi Hirošima i Nagasaki, nesvjesni onoga što se upravo dogodilo u američkoj pustinji, nastavili su svoj svakodnevni život, ne znajući da je njihova smrtna presuda upravo potpisana vatrom i zelenim staklom. Znanost je pobjedila. Sada je počela ljudska tragedija. Dok se radioaktivni pijesak Novog Meksika još hladio, druga utrka privodila se kraju u Tihom oceanu. Teška krstarica USS Indianapolis stigla je na otok Tinian 26. srpnja nakon brze plovidbe u apsolutnoj tajnosti. Njezin teret nije bio zlato ni trupe, već olovna kocka koja je sadržavala rezultat godina napora u Oak Ridgeu, polovicu svjetske rezerve obogaćenog urana 235. Isporuka je uspješno obavljena, ali tragedija je pogodila odmah nakon toga. 4 dana kasnije, dok je plovio prema Filipinima, Indianapolis je torpedirala japanska podmornica. Od 1196 članova posade, 900 je palo u vodu. Tijekom 4 dana nezamislivog terora, ljude su proždirali morski psi i podlegli ludilu i žeđi pod pacifičkim suncem. Nitko nije znao da su tamo, jer je njihova misija bila toliko tajna da njihova ruta nije prijavljena. Bila je to prva krvna žrtva atomskog doba, pomorska tragedija ušutkana neposrednom blizinom apokalipse koju su sami prevezli. Na Tinianu su inženjeri sastavili bombu. Nazvali su je Little Boy, mali dječak. Za razliku od Fat Mana ili Trinity uređaja, ova je bomba bila tenka, izdužena i varljivo jednostavna. Njezin dizajn bio je mehanizam topa. Konvencionalni eksploziv bi ispalio šuplji uranski metak na cilj od čvrstog urana. Pri sudaru bi formirali kritičnu masu. Ovdje leži najjezivija činjenica u cijeloj povijesti projekta Manhattan. Ova bomba, oružje koje će se koristiti na živom gradu, nikada nije testirano. Znanstvenici su bili toliko sigurni u matematiku urana, a materijal je bio toliko rijedak i skup za proizvodnju, da su ga odlučili ne trošiti na testiranje. Napad na Hirošimu nije bio samo vojna operacija. Bio je to najveći znanstveni eksperiment u povijesti, proveden izravno na ljudskim bićima. Htjeli su baciti fizičku teoriju na civilno stanovništvo, slijepo vjerujući da su izračuni Los Alamosa na ploči točni. Ujutro 6. kolovoza 1945. bombarder B-29 Enola Gay poletio je s Tinian.
Pukovnik Paul Tibbets nosio je u svom odjeljku 4 tone smrti. Primarni cilj bila je Hirošima, lučki grad koji je do tada bio neobjašnjivo pošteđen konvencionalnog bombardiranja zapaljivim bombama. Sada se znalo zašto. Sačuvan je netaknut kako bi se precizno izmjerila šteta novog oružja. U 8 sati i 15 minuta ujutro grad Hirošima se budio. Bilo je to vruće, vedro jutro. Radnici su išli u tvornice. Djeca, mobilizirana za čišćenje ruševina za protupožarne pojaseve, bila su na ulicama. Žene su pripremale doručak. Japanski radar otkrio je 3 neprijateljska zrakoplova, ali budući da ih je bilo tako malo, nije oglašen alarm za masovni zračni napad. Ljudi su gledali u nebo, znatiželjni zbog zujanja motora. Na visini od 30.000 stopa, Enola Gay je bacila svoj teret. Bombi je trebalo 43 sekunde da padne. 600 metara iznad kirurške bolnice Shima, teorija je postala stvarnost. Little Boy je eksplodirao. Nije bilo udara u zemlju. Eksplozija se dogodila u zraku kako bi se maksimizirao udarni val. U milijuntom dijelu sekunde, srce eksplozije doseglo je temperaturu višu od one u jezgri sunca. Ljudi u blizini hipocentra nisu umrli. Istog su trena pougljenjeni, ostavljajući samo svoje sjene utisnute na pločniku kao fotografske negative vječnog užasa. Ptice su se zapalile u letu. Čelik se topio. Cijeli grad, izgrađen uglavnom od drva i papira, prestao je postojati. Udarni val, putujući brzinom zvuka, sravnio je sve u radijusu od 2 kilometra. Zatim je došao požar. Vatrena oluja progutala je ono što je ostalo. U Washingtonu je 16 sati kasnije predsjednik Truman objavio svijetu što su upravo učinili. Prije kratkog vremena američki zrakoplov bacio je jednu bombu na Hirošimu i uništio njezinu korisnost neprijatelju. Ta bomba ima veću snagu od 20.000 tona TNT. Japanci su započeli rat iz zraka kod Pearl Harbora. Uzvraćeno im je višestruko. I ovo još nije kraj. S ovom bombom sada smo dodali novo i revolucionarno povećanje razaranja kako bismo dopunili rastuću snagu naših oružanih snaga. U svom sadašnjem obliku ove su bombe sada u proizvodnji, a razvijaju se i još snažniji oblici. To je atomska bomba. To je obuzdavanje temeljne snage svemira. Sila iz koje sunce crpi svoju moć oslobođena je protiv onih koji su donijeli rat na daleki istok. Potrošili smo više od 2 milijarde dolara na najveću znanstvenu kocku u povijesti i pobijedili smo. Ali najveće čudo nije veličina poduhvata, njegova tajnost, niti njegova cijena, već postignuće znanstvenih umova da ga natjeraju da radi. I jedva manje čudesna bila je sposobnost industrije da dizajnira i rada da upravlja strojevima i metodama za obavljanje stvari koje nikada prije nisu učinjene. I znanost i industrija radili su zajedno pod vodstvom vojske Sjedinjenih Država, koja je postigla jedinstven uspjeh u nevjerojatno kratkom vremenu. Sumnjivo je da bi se takva druga kombinacija mogla sastaviti u svijetu. Ono što je učinjeno najveće je postignuće organizirane znanosti u povijesti. Ali u Tokiju je vladala potpuna tišina. Telegrafisti nisu mogli kontaktirati Hirošimu. Izvješća su bila zbunjujuća. Nisu mogli vjerovati da je jedna bomba izbrisala cijelu metropolu. Poslali su izviđački zrakoplov. Pilot je, 160 km daleko, vidio monstruozni oblak koji se još uvijek dizao iznad mrtvog grada. Uranski eksperiment bio je apsolutan uspjeh. Inercija je naplatila svoj prvi veliki dug. Japansko carstvo zapalo je u katatonični šok. Vrhovno ratno vijeće bilo je paralizirano, raspravljajući treba li se predati ili boriti do nacionalnog istrebljenja. Ali nisu imali vremena za obradu tuge. 8. kolovoza Sovjetski savez, ispunjavajući svoje obećanje saveznicima,
Objavio je rat Japanu i napao Mandžuriju s neodoljivom silom od 1,5 milijuna vojnika. Za japanske vođe to je bilo jednako zastrašujuće kao atomska bomba. Istovremeno su ih gušile dvije supersile. Na Tinianu mašinerija projekta Manhattan nije čekala. Imali su spremnu drugu bombu, a inercija je zahtijevala da se upotrijebi. Ovoga puta bio je to Fat Man, debeli čovjek, plutonijska implozijska bomba, sestra blizanka one koja je eksplodirala u Trinitiju. Bio je to složeniji, moćniji i učinkovitiji dizajn. A vojska je željela dokazati svijetu, a posebno Staljinu, da Sjedinjene države nemaju samo jednu eksperimentalnu bombu, već proizvodnu liniju za masovno uništenje. Izvorni datum za drugi napad bio je 11. kolovoza, ali je pomaknut na 9. zbog loših vremenskih prognoza. Žurba je bila očigledna. Misija je od početka bila kaos. Bomber Boxcar je poletio s problemima u spremniku goriva. Po dolasku na mjesto sastanka izgubio je dragocjeno vrijeme tražeći svoju pratnju. Primarni cilj nije bio Nagasaki, bio je to grad Kokura, vitalni vojni arsenal. Ali kad je Boxcar stigao do Kokure, našao je grad prekriven dimom i oblacima. Napravili su 3 prolaza, ali naredbe su bile stroge, vizualno bombardiranje, ne putem radara. S malo goriva i s japanskom protuzračnom obranom koja se budila, pilot je odlučio odustati i krenuti prema sekundarnom cilju. Nagasaki, o sudbini cijelog grada odlučilo je vrijeme. Nagasaki nije bio idealna vojna meta. Nalazio se u dolini koja bi ograničila učinak eksplozije. Ali bio je na popisu. U 11 sati i 2 minute ujutro 9. kolovoza oblaci iznad Nagasakija nakratko su se razdvojili. Bilo je dovoljno. Fat Man je pao. Eksplozija je bila jača od one u Hirošimi, jednaka 21.000 tona TNT-a. Ali zbog geografije doline, razaranje se koncentriralo. Ipak, 40.000 ljudi umrlo je odmah. Još 40.000 umrlo bi u danima i tjednima koji su slijedili od opeklina i zračenja. Bio je to konačni udarac. Bomba stvorena iz straha od nacista, čudo inženjerstva financirano demokracijom, na kraju je pala na sekundarni japanski grad zbog oblačnosti, ubivši populaciju sastavljenu uglavnom od japanskih kršćana, korejskih prisilnih radnika i savezničkih ratnih zarobljenika. 15. kolovoza glas cara Hirohita čuo se na radiju prvi put u povijesti Japana. U govoru punom eufemizama prihvatio je neizbježno. Neprijatelj je počeo koristiti novu i izuzetno okrutnu bombu, čija je moć razaranja neprocjenjiva. Rat je bio gotov, ali sjena projekta Manhattan tek je počela da se širi. U Los Alamosu euforija pobjede brzo se pretvorila u moralni mamurluk. Robert Oppenheimer, čovjek koji je dirigirao orkestrom, našao se mučen vizijama onoga što je oslobodio. Mjesecima kasnije, na sastanku s predsjednikom Trumanom u ovalnom uredu, Oppenheimer mu je drhtavim glasom rekao: "Gospodine predsjedniče, osjećam da imam krvi na rukama." Truman, zgrožen onim što je smatrao slabošću u trenutku trijumfa, izvadio je rupčić iz džepa i ponudio mu ga govoreći: "Pa, obrišite je." Kad je Oppenheimer otišao, Truman je rekao svom pomoćniku: "Ne želim tog kurvinog sina ponovno vidjeti u svom uredu." Doba znanstvenika je završila. Započelo je doba generala i političara. Inercija smrti, započeta Einsteinovim pismom iz straha od Hitlera, dovela nas je na rub ponora iz kojeg se nikada nismo mogli vratiti. Ukrali smo vatru od bogova, a sada ćemo morati živjeti zauvijek sa strahom da ćemo se opeći.